Godišnji splitski sajam SASO s promijenjenom adresom održava se u Spaladium Areni. U okviru sajma, koji predstavlja vodeći gospodarski događaj u Hrvatskoj, održava se niz međunarodnih specijaliziranih sajmova. Sajam graditeljstva, sajam drvne industrije, sajam metalne industrije, sajam alata, strojeva i opreme, sajam obrtništva, male privrede i poduzetništva, SECO, sajam ekologije, te po prvi puta sajam kamena. Ovo je odlična prilika za sklapanje novih poslova, prezentaciju vlastitih proizvoda, ali i za upoznavanje različitih profila drugih proizvođača, te uz poslovna ostvariti prijateljska poznanstva. O sajmu nam govore voditeljica marketinga i komunikacija, te predstavnica Obrtničke komore Splitsko-dalmatinske županije. Splitska Spaladium Arena po prvi puta je domaćin sajma SASO. Da, evo, prvi put nakon 19 godina domaćin sajma SASO. Naime, prije se sam održavao na Žnjanskom platovu. Ove godine smo prvi put u fiksnim prostorima. Sam, dakle, traje od 21. do 24. 10. 4 dana. Okuplja niz specijaliziranih sajmova, graditeljstvo, drvna industrija, obrtništvo, sam ekologija, tako da uistinu, evo, jedan širok spektar tema. Kad pripremate ovakav jedan šarolik sajamski dio, koliko zapravo vi vremena utrošite u samoj pripremi u dijelu do svečanog otvaranja sajma? Pa evo, ljudi često misle da mi radimo samo 4 dana godišnje, međutim to je daleko od istine. Dakle, ovakav jedan događaj priprema se minimalno 6 mjeseci unaprijed. Bilo bi dobro da kada bi mogli ovakve događaje pripremati godinu ili 2 dana unaprijed. Recimo, vanjski sajmovi koji se organiziraju po Europi, oni svi koji žele ići na sajam planiraju svoj odlazak na sajam dosta unaprijed, ali sam organizacijski posao za njega je dostatno nekih 6 mjeseci. Pa lijepo je u Splitskoj Spaladium Areni, ovo je dosta dobra prilika gospodarstvenicima, poslovnim ljudima, možda potpisati neki poslovni ugovor ili naći neka nova druženja. Da, evo, baš jučer bih posebno istaknula dolazak iz Turske, 40 gospodarstvenika koji su baš ovdje u Splitu, Spaladium Arenu na sam SASO, došli potpisati ugovor s našim građevinarima. Dakle, njih 40 je tražilo ovdje poslovne partnere kako za posao u Hrvatskoj, tako i za posao na istočnim tržištima. Najavljena nam je mađarska delegacija, najavljeno je dosta poslovnih delegacija, tako da vjerujem da svi oni koji su danas ovdje u Spaladium Areni da će naći nekog novog svog poslovnog partnera i da će uistinu moći ovdje sklopiti neku vrstu posla. Gledatelji, znatiželjnici polako dolaze, pa i studenti građevine, čujem, mogu uz indeks doći ovdje. Koga bi sve još pozvali da vam se pridruže do 24. Evo, danas popodne imamo i dan arhitekata gdje nam dolazi velik broj arhitekata na samo predavanje, ali evo, pozvala bi prvenstveno sve gospodarstvenike, poduzetnike, svi oni koji žele graditi. Ovdje ima prezentacija nekih i novih materijala, mogućnosti. Evo, do subote isto imamo svakodnevno besplatno savjetovanje s arhitektom ako misle neku gradnju, nadogradnju ili nekakvu renovaciju. Dakle, to je jedna nova usluga ovdje na sajmu. Inače, svi naši izlagači pripremili su u okviru kampanje Mjesto s popustom i popuste za naše posjetitelje. Dakle, svi oni koji misle bilo šta raditi, graditi, preuređivati, neka dođu na sajam SASO. Gospođa Ranka Jeličić, vi ste predstavnica Obrtničke komore Splitsko-dalmatinske županije. Lijepo to zvuči na sajmu SASO. Naravno da lijepo zvuči, zato što je sam SASO mjesto gdje se obrtnici mogu i imaju priliku predstaviti nakon evo godinu dana pauze. Imate li godišnjeg iskustva? Sudjelovali ste na dosadašnjim sajmovima u realizaciji i u pripremi? Jesmo, naravno da smo sudjelovali, naravno da je to prije bilo, budući da je sajam bio i na SASO smješten na Žnjanu i da je bilo puno, puno više i mjesta i izlagača i da je bila jedna godina pauze i ovu godinu se na neki način kreće iz početka sa sajmom i bilo je malo teže možda ponovo animirati ljude, međutim sajam je mjesto gdje se stječe osobni kontakt kupac, davatelj usluge i taj osobni kontakt ipak ne može zamijeniti ni internet ni ništa, tako da smatram da u budućnosti može biti ponovno samo sve više i više.
Što vam iskustvo ukazuje, kako i na koji način vi kroz vašu instituciju županijsku možete zbližiti i pripomoći gospodarstvenicima, obrtnicima, ljudima koji žele nešto stvarati? Možemo pomoći puno, zato što naši obrtnici, članovi naši, imaju mogućnost da samim tim što su članovi obrtničke komore, sa većom masovnošću da se postigne i jeftinija cijena izlaganja, znači da im članstvo to, tu mogućnost donosi, što oni dobro i koriste. A ovo je i mjesto gdje se najviše poslova može sklopiti. Mislim da je to dobro. Da. Što očekujete do kraja, do 24. do samo završetka? Naravno da je na početku uvijek manje. Naravno da će petak i subotu biti više ljudi i da će se više moći kontakata sklopiti. Mi ovu godinu nastupamo na 180 kvadrata. Ima 6 izlagača iz naše županije, ima ih iz Bjelovarsko-Bilogorske. I nadam se da će sklopiti dobre poslove. I mi se nadamo da će što više posjetitelja doći za vaš stand i da će na jedan način dati podršku obrtničkoj komori Splitsko-dalmatinske županije. Hvala lijepa.